Srdačan pozdrav svima koji gledaju evo ovaj neobičan susret prilagođen okolnostima u kojima živimo, no već smo na to pomalo navikli. Danas je u Matici Hrvatskoj Zrinka Blažević, profesorica povijesti, ali nama važnija kao prevoditeljica. Ona naime prepjevava s latinskoga, odnosno prevodi, i mislim da je onima koji prate rad Matice već dobro poznato da je prije 2 godine objavljen prijevod Pavla Ritera Vitezovića 2 stoljeća uplakane Hrvatske. Knjiga je dobila i nagradu Josip Tabak. O njoj se ovdje dosta govorilo, pa o tome danas nećemo, ali današnja nam je tema zapravo Vitezovićev odnos prema njegovom vlastitom književnom stvaralaštvu, i to onako kako se može iščitati iz njegovih stihova. On je naime ostavio golemu korespondenciju, odnosno rukopise s pjesničkim poslanicama, epistolama, koje su također prije 2 godine u izdanju književnog kruga Split izdale Violeta Moreti i Gorana Stepanić, dakle to je jedno opsežno izdanje, i sada iz tih poslovnica Zrinka Blažević radi izbor, prepjevava na hrvatski, da, dakle, taj važan izbor ne samo za poznavanje Vitezovića, nego i uopće kulture, hrvatske kulture kraja 17. početka 18. stoljeća, dakle, postane dostupan i široj publici. I evo, tu je, dakle, izabrano nekoliko odlomaka iz poslovnica, o kojima će Zrinka ponešto reći, pa krećemo, dakle, kronološki s prvom iz ovoga tematskog kruga koji se, dakle, bavi Vitezovićevim književnim radom. Dakle, ta prva poslanica nastaje još u relativno mladim godinama, kad Vitezović govori nešto o vlastitu stvaranju, dakle, konstatira da je pisao na hrvatskom jeziku, ali da je latinske muze gurnuo u kut, odnosno nekako ovaj zaziva nadahnuće za bolje znanje latinskog jezika. Dakle, smatra se još nevještim u latinskom. Da, svakako. To je na određen način i odraz činjenice da su njegova prva djela, pa čak i tiskanja djela, pjesničkoga tipa, dakle tu ponajprije mislim na odjeljenje Sigetsko, nastala na vernakularu. On se zapravo definitivno preorijentirao na pisanje na latinskom, čini se, onoga trenutka kada je započeo, mogli bismo danas reći, međunarodnu karijeru, dakle sa njegovim odlaskom u Beč, početkom 18. stoljeća, dakle, očito možemo govoriti o svojevrsnoj prekretnici u njegovu stvaralaštvu, jer onoga trenutka, dakle, kada se počinje obraćati, danas bismo rekli, međunarodnoj publici, riječ je dakako obrazovanoj publici koja je vladala latinskim jezikom, onoga trenutka zapravo njegovo stvaralaštvo, a o tome svjedoče i pjesničke poslanice kojih se glavnina sačuvala upravo iz razdoblja između 1701. i 1703. kada boravi u Beču, kada piše svoja najvažnija latinska djela, kada je u konačnici proglašen i dvorskim savjetnikom cara Leopolda. Dakle, svjedoče o tome da je međunarodna karijera Pavla Ritera Vitezovića bila vezana uz latinski jezični medij i zapravo uz specifične žanrove, što prozne, a što ove poetske, koji su, dakle, tada, mogli bismo reći, bili u modi. I sad tu dolazimo zapravo do njegova najvažnijeg latinskog pjesničkog dijela, to je dijelo 2 stoljeća uplakane Hrvatske, i o njemu piše austrijskom kancelaru Bučeleniju, dakle 1701. i traži mišljenje. Da, zapravo točnije, Julius Friedrich Bučeleni je bio, dakle, ne samo austrijski dvorski kancelar, nego zapravo i osoba koja je u Beču bila zadužena za Vitezovićevo financiranje i za recenziranje njegovih dijela. Vitezović mu se obraća u velikom broju poslanica upravo iz ovog najplodnijeg razdoblja svoje spisateljske karijere, s time da je konkretno od njega tražio pristanak, što je inače činio sa austrijskim velikodostojnicima, da mu posveti svoj ilirski grbovnik. Upravo u toj poslanici gdje traži dopuštenje svoga pokrovitelja da mu posveti to važno djelo, dakle djelo koje je imalo važan status i u okviru njegove vlastite ideološke platforme koja se zapravo u punini razvija upravo na prijelazu iz 17. u 18. stoljeću, na određen način rekapitulira svoj dosadašnji rad, i s druge strane
dakle, u fragmentima koje mogu i pročitati, daje svojevrsnu metapoetičku refleksiju. Dakle, pokušava sam na neki način osvijetliti konkretne književne postupke, posebice one koji su vidljivi u njegovoj poeziji, pa tako i u pjesničkim poslanicama. Pa evo, da čujemo nekoliko stihova. Prva me mladost, što nije uopće znala još zase, nukala stalno da svim muzama bavim se ja. To se događa onom na čiji rođendan spoje, kao meni put, Merkur i Venera svoj. Premda je pjesništva cijena vrlo niska jel plaću, njemu su oteli svu pravo i liječnička skrb, ipak će pjesnička ruka dijelima silnih junaka pravu besmrtnost dat, što je plemenitih znak. Neznalice preziru predivno ovo umijeće, dok mu ne proniknu srž, držat će da je to laž. Pjesnici, kao i drugi pisci iznimno slavni, stvarajuć književni lik, mnogi će oblik mu dat. Kada ne pišu doslovno, oni otkrivaju tajne, pisat na način taj velik iziskuje dar. Silne mudrosti kriju raznovrsne književne forme, ako ne zna im ključ, tužan učenjak će bit. Drugi pišu povijest u pjesničkom obličju ljupkom. Taj mi se književni rod dopada više od svih. I ja to sam polje krčio marljivim radom, slažući slavenski sad, potom pak latinski stih. Nakon što mi je starost srebrom obojila kose, povijesnu istinu svu htio sam otkriti ja, jer sam shvatio da je prožeta greškama mnogim i da je mnogo od nje nama preotetog tom. To se posebno tiče Ilirskog kraljevstva drevnog, gdje se slavenski glas slušati može i sad. Domaćih pisaca malo opisalo povijest je davnu, nisu ni stranci baš dobro prikazali nju. To je u konačnici i svojevrsna promocija vlastitog historiografskog stvaralaštva sa ovim klasičnim toposom nedostatka pisaca i slično, ali dakle, čini mi se da ovih nekoliko stihova pruža vrlo lijepu panoramu svega onoga što je Ritter do toga trenutka, dakle do početka 18. stoljeća, uspio napisati. A ujedno spominje i pjesničku besmrtnost, na koju ćemo se još vratiti poslije u stihovima. E sad, dakle, slijedi Uplakana Hrvatska, on se obraća Črnkoviću, pita ga izravno za mišljenje. Dakle, u trenutku kad djelo nastaje, vrlo brzo on traži zapravo povratnu informaciju, što svjedoči o recepciji, dakle, o toj književnoj komunikaciji. Da, to je izuzetno zanimljivo i mnoge poslanice koje su sadržane u ovoj zbirci svjedoče upravo o tome da je Ritter ne samo svoje poslanice pripremao za objavljivanje, dakle one su uređene i složene, dakle kronološki, vrlo vjerojatno zato što ih je sam autor kanio objaviti za tisak, nego dakle, svjedoče svojim sadržajem koji je s jedne strane naravno poetičan, odnosno riječ je o toj Ovidijevskoj poetici, posebice u zadnjim godinama njegova stvaralaštva koji na određen način reproducira ove klasične motive Tristija, ali s druge strane, dakle, iz ovog realnog sloja pjesničkih poslanica vidimo da je Vitezović itekako pažljivo osmišljavao promotivnu strategiju svojih dijela, tako da je, dakle, što je u konačnici bilo i posve normalno u barokno doba, nastojao, kao što smo vidjeli u ovom slučaju, austrijskom kancelaru Bučeleniju pronaći ne samo zaštitnike, pokrovitelje kojima bi posvećivao svoja dijela kako bi oni dobili na ugledu, nego je na određen način želio čuti i mišljenje, dakle recenzije ljudi do čijeg mu je mišljenje stalo i čije će onda odgovore moći uvrstiti u svoja dijela, dakle kao što je to bilo uobičajeno na samome kraju. To je slučaj i sa ovom Črnkovićevom pjesmom, dakle očito
je riječ o tome da je prvi tiskani primjerak uplakane Hrvatske, koji je, mogli bismo ga nazvati probnim, Vitezović slao na različite adrese, dakle i Josipu Herberštajnu i mnogim drugim velikodostojanstvenicima ondašnjega hrvatskoga kraljevstva. Od nekih, naravno, je dobio odgovor, od nekih nije. I, dakle, nakon što je primio odgovore, odnosno recenzije, u drugome, dakle, proširenome, rekli bismo izdanju, makar je zapravo riječ o primjerku, on uvrštava pohvalnice koje je dobio od ljudi kojima je poslao probni primjerak. Dakle, ova poslanica iz 1703. godine, poslana Opatu Črnkoviću, koji je inače bio zagrebački kanonik i nije bio nešto posebno visoko pozicioniran na, dakle, ondašnjoj crkvenoj hijerarhiji, ali, dakle, bio je dovoljno obrazovan da je Vitezoviću moglo biti stalo do njegovoga mišljenja. Dakle, on mu šalje otisnuti primjerak i usto, dakle, kao svojevrsni privitak, pjesničku poslanicu koja kaže: "Htio bih znati što misliš o mojoj hrvatskoj plačnoj. Kakvu bi ocjenu k tom mogao dati joj ti? Ako prosudiš da je dostojna čitanja ona, nju ću objaviti ja ili će spaljena bit. Ne znam zašto je mene u doba sklapanja mira silan domoljublja žar nukao spjevati nju. Htio sam povjesnik biti, ne pisac tugaljivih pjesmi. Molim da bogovi to promijene, ostani zdrav." I doista, nekoliko mjeseci kasnije je Črnković napisao odgovor koji je Vitezović ponosno uvrstio u svoju uplakanu Hrvatsku. I tu ga naziva zapravo Vergilijem. Tako je, tako je. I to nam je vrlo zapravo dragocjeno svjedočanstvo da je uplakana Hrvatska nastala upravo na tragu vergilijanskoga epa i da se stoga može smatrati i prvim nacionalnim epom. Kaže Petar Črnković u svome odgovoru: "Viteže riteru Pavle što obnovi boli do maje, jeca i ona u glas s tobom dok gušite plač. Vođe kolike što za nju ratuju izgubi ona, porod predragi svoj u zadnja stoljeća dva. Plačuć za svojim junacima, ona se raduje ipak, mnogi njen bijaše muž, pouzdan, slavan i jak. Lomljena često je bila, ali nikad se slomila nije, potpuno odana sveđ Bogu i kralju je svom. Još će postati snažnijom i plemenitijom usto, kada će potomak njen knjižicu čitati tu. Ti u sastavi, potaknut ljubavlju prema domaji, ona potomstvu će bit primjer i zrcalo vijek. Neka se nazan što plače i tuguje pred tobom skrije, budi Vergilije ti, spomen domaji si sveć. Tebi, što trudiš se dostojno njezinu pisati povijest, sama domaja će dat, viteže, počasti sve. Sve što već si napisao, knjiga će nadići ova, piši i dalje za nju, pozdravljam sada te ja." Navješćujemo se, dakle, slava u domovini, što se nije posve obistinilo, odnosno ni izvan domovine. Dakle, Vitezovićeva sudbina nije bila najsretnija, ali evo, sad imamo uplakanu Hrvatsku da je čitamo. I, 300 godina zakašnjenja, nikad nije kasno. Da. E sad slijedi jedna poslanica iz 1710. godine koja pak je posve drugačije naravi. Riječ je zapravo o književnoj kritici, mogli bismo tako reći. Dakle, svjedoči i o takvom tipu Vitezovićeva angažmana, ali na neki način i o dinamičnom književnom životu. Dakle, to je ovaj segment koji je nama iz toga vremena slabo poznat. Dakle, riječ je zapravo o bečkom književnom životu. O čemu je tu konkretno u ovoj poslanici riječ? Radi se o tome da je Vitezović očito, o tome nam svjedoči ova, ali još i nekoliko poslanica uvrštenih u ovo latinsko izdanje, slao u bečki književni časopis, dakle, riječ je o bečkom Merkuru, recenzije pjesama koje su obično prigodnih pjesama koje su ondje objavljivane.
Inače je on sam objavio nekoliko vlastitih prigodnica u tome književnome časopisu, ali kažem, za nas su iz perspektive refleksije o njegovu vlastitu književnom stvaralaštvu i o stvaralaštvu drugih zapravo vrlo zanimljivi ovi prilično oštri kritički uvidi koji se daju iščitati iz, dakle, njegovih, danas bismo rekli, pisama čitatelja koje je slao u taj Bečki list. Dakle, mi nažalost ne znamo o kojoj pjesmi je riječ, vrlo vjerojatno je riječ o nekoj prigodnici koja je objavljena povodom bitke kod Douaja, riječ je o jednoj poznatoj bici u sedmogodišnjemu ratu, s time da je, dakle, autor te pjesme nepoznat, međutim, Ritter se ne samo s njime prilično oštro i kritički razračunava, nego mu čak i docira što bi trebao, a što ne bi trebao uvrštavati od, dakle, nekih metričkih rješenja pa do zapravo semantičkih rješenja u latinsku poeziju. Očito je, dakle, bila riječ o nekoj pjesmi pisanoj latinskim jezikom. Evo kako to zvuči. Uopće ne mogu silan suspregnuti grohot dok čitam distiha tvojih pet, tko god da bio si ti. Prvo, uopće ne znaš ni osnove pjesničkog rada, ne shvaća nitko ni riječ, ma što da htio si reć. Oružje bježi od plašta, papiga pjeva, ma griješiš. Bolje je šutjeti znaj, nego li ispasti glup. Kakve to pjesnike hrani koljevka pjesnika svjetskih, odveć obilno znam, ugled ne čuvaju svoj. Da, prilično oštro. E sad, iz iste godine je jedna dulja pjesnička poslanica, Barunu Zajlernu, u kojem, i sad se vraćamo na onu pjesničku besmrtnost, u kojoj se govori, dakle, Vitezović govori, zapravo da svoja djela razumijeva kao djecu. I to je jedna stara metafora još iz rimske književnosti, odnosno i otprije prisutna, razvijali su je mnogi književnici, prisutna je i do današnjega vremena, recimo i kod Cesarića se pojavljuje. Kako on, dakle, govori o svom dotadašnjem opusu u tom trenutku? Dakle, upravo su ove poslanice iz zadnjeg razdoblja njegovog života i stvaralaštva, dakle oko 1710. godine, prožete najintenzivnije s jedne strane moralističkom kritikom, koja je, dakle, posljedica i njegovih vlastitih životnih nedaća koje su u to vrijeme kulminirale. S druge strane, dakle, te su poslanice najinteresantnije jer zapravo u najvećoj mjeri pokušava sagledati svoj kompletni dosadašnji, ne samo pjesnički, nego i historiografski opus, koji je zapravo u tom trenutku, jel, neposredno pred smrt, zapravo ono što će jedino ostati iza njega, i tu zapravo poseže za tom ovidijevskom metaforom liber i libri, izjednačavajući svoje knjige sa vlastitim potomstvom, kojega, dakle, u tom času više nema, budući da je izgubio sina. Dakle, u poetičkome, pa možda i estetičkome smislu su upravo te poslanice iz posljednjeg razdoblja njegovog života možda najupečatljivije, jer se zapravo u najvećoj mjeri osjeća na određen način ova reminiscencija koju sam bila spomenula na Ovidijeve tužaljke. Dakle, on se očito svjesno služi i, dakle, poetičkim repertoarom, dakle, i toposima, ali mogli bismo reći i atmosferom, ugođajem koji nam je poznat iz, dakle, te Ovidijeve prognaničke zbirke. U tom smislu zapravo ove poslanice s kraja njegovog života na određen način djeluju, čak i današnjem čitatelju, najuvjerljivije. I u njima je zapravo možda i najizraženija ta specifičnost barokne poetike koju bismo, dakle, danas mogli nazvati svojevrsnom emocionalno prenapregnutom poezijom. To se, kažem, lijepo vidi upravo iz ovih nekoliko stihova koje ću pročitati. Sve što trpim, trpim jedino radi vrline, brinuš za dobrobit tek cara i ognjišta svog. Stoga uložih u to sve napore svoje i snage, pritom zapustih čak posve i vlastiti dom.
Jedan sam tek u domaji, a rijedak u čitavu svijetu, opću što dobrobit sveć dobru pretpostavljam svom. Tako, dok drugi se brinu o ugledu svom i bogatstvu, ja se ne stidim, znaj što sam siromah uz njih. To što nauka neće mi donijeti plaću ni dobit, vjeruj mi, nimalo to meni ne izjeda grud. Ali žalim što istog se rađaju mržnja i prijezir, kao i druga zla što mi najavljuju slom. Ne marim ipak toliko za vlastitu štetu i propast, koliko to što moj sa mnom će umrijeti spis. Dublja je očinska patnja na sprovodu vlastita sina, nego kad samome grud leden mu probode mač. Tako i oni što vole slatkom ljubavlju knjige, čute jednaku bol knjige kad izgube sve. Djeca, kao i djela, vječnim čine nam ime. Ali po djelima čak često ćeš slavniji bit. Ja pak koji nekoć vlastitu oplakah djecu, djela ću oplakat sad. Suza već nemam ni kap. Ja sam gotovo mrtav. Preteška smrt mi je ova. Učenom mužu znaj, takva je najteža smrt. Krivim bešćutan usud, mrzim sudbinu mrsku, dobrima zavidi sveć, sklona je ljudima zlim. Koliko mnogo je onih što ogromne naknade beru, ali su im zasluge sve lažne ili nikakve čak. Meni pak, koji molim da slobodno raditi mogu, to mi priječi krut, usud i sudbina zla. Da, nekako tužna zapravo rekapitulacija života. I za kraj ostaje jedna zanimljiva iz 1712. godine, koja je pisana u drugačijem stihu, dakle tu susrećemo Leoninsku Rimu, pisana je njegovom prijatelju Domjaniću, jel tako, ima nešto intimniji ton, dakle drugačiji, o čemu je tu riječ? Dakle, vrlo je zanimljivo usporediti ovu pjesmu Adamu Domjaniću, koja je svojevrsni odgovor na poslanicu koju je Domjanić poslao ritoru, gdje se također poigrava dakle, sa tada vrlo popularnim tehničkim sredstvima kao što su anagrami, tehnopegni i slično. Ritor mu dakle odgovara s time da uz elegijski distih, koji je dakle dominantni stih u svim njegovim pjesničkim poslanicama, rabi Leoninsku Rimu. To se inače u to vrijeme, dakle u novolatinskoj poeziji, smatralo barbarizmom i bilo je dakle rezervirano za intimniju prijateljsku komunikaciju, a budući da je Adam Domjanić Zelinski Vlastelin bio ritorov dugogodišnji korespondent i prijatelj, dakle ritor si je to mogao dozvoliti i naravno slična tema, dakle ritorove nesretne sudbine, dakle taj njegov fatum je motiv koji se vrlo intenzivno provlači upravo kroz ove zadnje poslanice pred sam kraj njegovog života, ovdje dobiva posebice kada se prepjeva na hrvatski, dakle na hrvatski u kojemu se taj strok, jel, dakle rima pokušava reproducirati u prijevodu jednu posve drugačiju dimenziju. Sve ovo što smo malo prije pročitali u dakle prepjevu klasičnih latinskih elegijskih distiha, sada kada je spjevano u Leoninskoj Rimi dobiva, mogli bismo reći, čak ironijski prizvuk. Jel? Dakle, da li je to Vitezoviću i njegovu prijatelju zvučalo kao ironija ili samo ironija, mi o tome ne možemo ništa znati, naravno, ali činjenica jest dakle da je Vitezović u tome pokazao iznimno veliko stihotvoračko umijeće. Evo, mogla bih pročitati nekoliko stihova. Dva su pisma radost donijela medi i sladost. Pjesnički složi ih mag, koji je silno mi drag. Zbilja, na prvo ti pismo mi odgovorili nismo. Bio u poslu sam sav, usto ne bijeh ni zdrav. Prvo sam kašljao jako, što starcu se dogodi lako. Potom na nozi je tvrd, žulj mi iskočio grd. Kada boli te duša, ni ruka, ni mozak ne sluša. Nemaš li u srcu žar? Nauk je propala stvar.
Kada srce je tužno, mora se pisati ružno. Da ni ne pišeš ti, stoga bi radije svi. Rijetko tko pomoć pruži onome koji se tuži. Mnoge čak hvata smijeh kada ga zadesi peh. Tako zemaljska se kugla okreće jer je okrugla. Jedan gore sad, drugome prijeti pak pad. Običaja gledavnog hrvatskog naroda slavnog. Sada je grijeha rob, bolje da šuti ko grob. Onda, kad ljubav je mrtva, svatko je svađanja žrtva. Sad je na cijeni to, nekoć pak bijaše zlo. Često upirem oči k nebu u pretamnoj noći. Srce i molitve stog šaljem da čuje ih Bog. Ali Bog će znati milost po zasluzi dati. Onaj što neštuje svod, manji će primiti plod. Krivac za svoje sam jade. Bog sve to predobro znade. Dobra ćeš primiti sva, ako ti svevišnji da. Premda sudbinu poznam, jalovo sve što doznam. Što god činio znaj, deblji ćeš izvući kraj. Plačem zbog loše sreće, no to mi pomoći neće. Prokletnik, druže moj, usud će trpjeti svoj. Nesretnim možeš me zvati. Nijedan drug me ne prati, svi me napustiše sad, ostade samo mi jad. Neću na ovome moru pronaći utjehu skoru. Ma što da učinih ja, potonem ravno do dna. Bezbrojne briga me muče kojima život me tuče. Ne moram reći ti to, život je preteško zlo. Ako me strijele sa svoda satru do samoga poda, ja ću takav kraj spokojno prigrlit znaj. Dar je to naše sreće, makar nas kazniti neće, razlog ne zanima nju, snagu iskaljuje svu. Usud mi nije tužan, premda je prilično ružan, jedini nisam sad koji taj podnosi jad. Mnogi trpe još gore, nesreće koje ih more. Makar i nije čvrst, podnosi svatko svoj krst. Duhom ostajem stamen, smrti me ne plaši znamen. Zato ne proklinjem zle, Bogu prepuštaju sve. Ako je pravičan tugu, Bog će pretvoriti u dugu. Svatko će, tko je kriv, požalit to što je živ. Uvijek se nakon kiše uspinje sunce još više. Nakon oluje brod, okrijepi nebeski svod. Srećom, sigurnost luke već mi je nadohvat ruke. Smrt će uskoro doć, njenu očutjeću moć. Smrt okončava naše nevolje koje nas plaše. Poput labuda ja umrijeću lišiv se zla. Tada će moja domaja živjeti mirno sred sjaja. Nitko tko vite staj, neće je štovati znaj. Nek ona ljubi i dalje riječitih pravnika halje, koji podupiru vlast, to nek joj bude na čast. Moja je nagrada druga. Bija Hrvatima sluga, moj će zaštitnik stog zauvijek ostati Bog. Evo lijepo, završili smo nekako u tonu zapravo i onoga što je on oblikovao uplakanoj Hrvatskoj. Ima ovdje i stoicizma, mjestimice i cinizma, zapravo i kritike, jel tako, ali i nekakve evo, vjere u Hrvatsku što, koja je prisutna kod Vitezovića. U očekivanju prepjeva širega izbora iz epistolara, dakle danas smo čuli samo nekoliko pjesama koje su vezane, nekoliko pjesničkih poslanica, odnosno odlomaka koje su vezane uz Vitezovićevo književno stvaralaštvo, dakle u očekivanju širega izbora koji će oslikati i Vitezovićev život, ali i prilike onoga vremena i različite odnose, jer je Vitezović imao vrlo bogatu korespondenciju. Evo ja se zahvaljujem našoj današnjoj gošći Zrinki Blažević. Vjerujem da ćemo je još vidjeti s novim prepjevima. Vitezoviću naravno želimo dobru recepciju
Hvala vam na pažnji i doviđenja. Hvala.